sada će govoriti poštovana zastupnica Karolina Vidović Krišto, izvolite. Dame i gospodo, prije nekoliko mjeseci su bili lokalni izbori u Bavarskoj, te je unatoč pandemiji izlaznost bila oko 59%. Inače, izlaznost na nacionalnoj razini u Njemačkoj u zadnjih 30 godina je između 72 i 85%. U Hrvatskoj je prošle nedjelje izašlo oko 40% birača na birališta. Na zadnjim parlamentarnim izborima njih čak 55% nije vidjelo smisla izaći glasovati, tako da je današnja vlada izabrana od svega 45% hrvatskih birača. Jasno je i zašto. Ključna područja hrvatske države od pravosuđa, zdravstva, HNB-a do poljoprivrede su devastirana, te nisu u funkciji hrvatskih građana zbog kojih ti sustavi i postoje, već služe uskim interesnim skupinama. Sve vlade u zadnjih 20 godina su tome doprinijele, a mediji toj vrsti politici asistiraju. Političari više ne skrivaju da su samima sebi svrha, a to građani osjećaju primjerice kroz svakodnevne bizarne rasprave koje nemaju nikakve veze sa stvarnim problemima koje tište hrvatske ljude. Stoga je neizlazak na izbore glasni prosvjed hrvatskih građana upućen svim upravljačkim strukturama u Hrvatskoj. Ima jedna pjesma iz 90-ih godina koja kaže „Raseliti nas triba da nas manje ima“. Upravo to su napravili hrvatski političari jer njih ne zanima dobrobit hrvatskog čovjeka, već njihova vlast. Imamo primjer Ličko-senjske županije. Površina te županije je oko 5000 kvadratnih kilometara, u njoj živi 50.000 stanovnika. Za usporedbu država Luksemburg je duplo manja te ima 613.000 stanovnika. U toj opustošenoj Lici novi župan vladat će tom županijom s 12.000 glasova. Lika, dame i gospodo, kao i cijela Hrvatska je prelijepa, od Gacke do Plitvičkih jezera, autocestom se za 2 sata u Zagrebu. Po svim kriterijima Lika bi trebala imati 5 puta više stanovnika, ali prosperitet ne može živjeti pod istim krovom s protuzakonitostima i korupcijom. Red i zakonitost su preduvjet prosperiteta. Upravo zbog permanentne korupcije imamo to dramatično pražnjenje Hrvatske. Kod nas nijedna afera, a one se dobro skrivaju, nema svoj zakonski epilog. Imali smo mega aferu Agrokor, a ljudi koji su izravni sudionici te afere, guverner HNB-a Boris Vujčić i ministar financija Zdravko Marić, ne da nisu odgovarali za svoja djela, naprotiv, obojici im je produljen mandat, kao da se ništa nije dogodilo. Vratimo se na početak. Zašto je u Njemačkoj visoka izlaznost na izborima? Prije godinu dana tamo se dogodila takozvana afera Wirecard. Riječ je o financijskoj branši, a zbog stečaja nastala je velika šteta za ulagače. Zbog propusta u svome radu šef BaFina, to je njihova HANFA, i cijelo vodstvo moralo je podnijeti ostavku, pa čak i šef Agencije za nadzor revizorskih tvrtki. To se zove odgovornost, te iz tog razloga Nijemac vidi smisao izaći na izbore jer sustav služi svojoj svrsi. Zašto pak Hrvat ne vidi smisla izaći na izbore? Uzmimo slučaj Agrokor. Imamo javno objavljenu korespondenciju koja dokazuje da su pojedini odvjetnici u izravnom sukobu interesa, kao i političari i raznorazni savjetnici. I što se do danas dogodilo? Ništa. Ovo je sve poznato već 4 godine. Upravo je funkcionalni pravni poredak preduvjet gospodarskog prosperiteta, ali gospodarski prosperitet i pravni poredak su glavni strah hrvatske političke vrhuške. Kada bi sudovi i odvjetništvi radili svoj posao, velika većina današnjeg političkog establišmenta ne bi bila na dužnosničkim pozicijama, nego bi bili predmet crne kronike. Zato je temeljni cilj hrvatskih vladajućih struktura nefunkcioniranje vladavine prava kao zalog njihovog održavanja na pozicijama i zadržavanje nepripadajućih privilegija. Pogledajmo samo svježiji primjer Dragana Crnogorca koji u državnoj tvrtki u vlasništvu Plinacra prima 15.000 kuna plaću, a ne dolazi na posao. Svakom je jasno da su mu taj kriminalni čin omogućili Plenković i Pupovac. U normalnom sustavu premijer bi zbog ovoga dao ostavku, a Pupovac i Crnogorac bi bili procesuirani zbog korupcije. No kod nas je to tabu tema.
Ovu zlouporabu nećete pročitati u nijednim novinama ili vidjeti na ijednoj televiziji. To se zove medijski mrak u režiji vladajuće strukture. No mi, hrvatski građani, porezni obveznici, više ne smijemo šutjeti. Moramo tražiti primjenu zakona na koju imamo pravo. Ne smijemo dopustiti da nam to Bogom dano pravo bilo kakve političke korumpirane strukture konstantno oduzimaju. Nadu mi daje činjenica da veći dio hrvatskih ljudi svojim neizlaskom na birališta poručuje da su prozreli medijsko-političko pravosudne manipulatorske muljatore i same te brojke dokazuju da je nezadovoljnih puno više nego onih koji su glasovali za ovu trenutačnu vladajuću kastu. Hrvatska je, dame i gospodo, članica Europske unije, Hrvati su stari europski narod i znat ćemo se izboriti za vladavinu prava, a današnje vladajuće strukture moraju znati da će za svoje zlouporabe morati odgovarati. Hvala.